vraťme. A se ľúbosná. Kad se izgubí, Gospodine, vráti me da tebe upoznám. Kad očajávam, pokáž mi nádu, koja se ufa usprkos svemu. Da bude svjetlo mome srcu. Isuse, ja ne poznajem samoga sebe. Pokaži mi če da sodim pred svojim križem. Tko sam? Ne znam kako da te tražim. Dođi mi večeras u susret. Toista, Isuse, šeđam za tobom, ali znam koliko ti još više žeđam za mnom. Večeras mogu biti pred tvojim križem. Ne daj mi se da gledam unatrag na prošlost. Na izgubljeno vrijeme, na moje padove. Pokaži mi se da me neizmjerno ljubiš, kako bi mogao dovisiti ovo svoje sada živjeti u slobodi. Daruj mi se strpljenje da te čeka. Ustrajnosti da te uvijek traži. Daj mi ljubav i prema bližnjima i sa sebe, da mu služi. Daj mi poniznosti, Gospodine, da te susretnem u ljudima koji me okružuju. I daruj mi za sve čisto srce, da te prepoznam u siromašnjima, odbačenima, u onima najmanjima. Gospodine, htjela bi vjerovati, ali ne znam kako pomozi. Gospodine, htjela bi moliti, ali ne znam kako oprosti. Ti si Bog moj.
si otac moj. Oh, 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 ti si Bog moj, ti si Bog moj, ti si otac. Htjela bi praštati, htjela bi biti samo tvoja. Ti si Bog moj, ti si otac moj. Ti si Bog moj, ti si Bog moj, ti si otac. Klanjam ti se večeras, klanjam se večeras toj ljubavi, toj slobodi koju ti daješ. Gospodine, doista želim ostaviti sve na što sam navezan. Želim, Isuse, raširiti ruke poput tebe na križu. Želim prihvatiti sve što mi daješ. Molim te, Isuse, večeras oslobodi me svih mojih ovisnosti. Sada, Gospodine, mogu se opustiti i slušati sve ono što imaš kazati. Govori, Isuse, mome srcu, mojoj savjesti. Govori, Gospodine, evo tvoj dijete. Hvala ti za sve što ti.
pred tobom stidjeti. Jer ti sve znaš i sve mi praštaš i za sve. Ma želim te i za sve ljubiti svim srcem, svom snagom, cijelim svojim gospodine biće. Jer doista i za sve žudim za tobom. Yeah.
Mario, žalostna majko, Gospod naš, utočište naš, miru naš, molim te budi s nama, zagovaraj nas, da osjetimo tvoju majčinsku ljubav. Mi trebamo, Gospod, tvoju ljubav. Napose, kad smo pred križem Isusa Krista, tvoga Sina,
Yeshua, Yeshua,
je najveći oslonac koji postoji. Zato te molim Isuse, daj da moja obitelj uđe dublje u tajstvo križa. Daj da sve svoje brige, probleme, teškoće pred križ iznosim. Križ je sabirno mjesto vjernika, naravno osim crkve. Križ u našim domovima mora biti sabirno mjesto, ne televizor. Evo križ. Tu se događaju preobrazbe, tu se životi mijenjaju, tu zdravi i duša i tijelo. Naša majka često svojim porukama govori, djeco, klanjajte se križu, ne samo u korizmi. Svakog petka, nebitno koji je petak, bi trebali biti pred križem, najmanji petak, ako ne svaki dan. To je Isus koji će da nam dođe. To je Isus koji ljubi tvoje dijete, tvoga oca, tvoje majku, tebe. To je Isus koji želi samo dobro čovjeku. Pa i onda kad je teško, pa i onda kad je netko bolestan u tvojoj obitelji, on zna šta radi. Vjerujmo. Vjeruj Isusu sad. Da je ovdje. Da te gleda. Da te ljubi. I da od tebe očekuje da ga pustiš, da pustiš njegove riječi, ne riječi svijeta u svoje srce. On hoće da živimo njegove riječi, ne ljudske riječi pohvala. Bježite od toga. Nikad nije bilo važno šta čovjek kaže, nego Bog. Bog, dragi moj, koji te stvorio, koji te oblikovao baš takav kakav jesi. Bog koji razumije tvoju patnju, vidi je. Evo, donese sad svoju patnju, svoju bol, pred križ. Tu te čeka Gospa, majka, koja će primijeti. Pa zar misliš da Isus išta može odbiti svoje majici? Ništa. Jer je ona njegova majka. Pa evo utišili sam, braću sestre. Sve što imate, sve što vas tišti i boli, donesete sad pred Isusom križ. Thank you.
ti ostaješ još na križu, da bi na sve nas izlijevao nebo mir, radost, opus. Hvala ti se za silnu, silnu ljubav prema meni. Tvoje ruke su joj spremne za oprost. Hvala ti se. Hvala ove večeri, Gospodine. Večeri kad hranimo, kad častimo svoju dušu. O, kad bi ljudi znali koji su milosti u crkvi. Ne bi iz nje izlazili. Ali Isuse, ti vidiš kako mi često dolazimo u crkvu radi reda. I zato smo platili misu svog pokojnoga, pa moraš doći. Manjina dolazi Isuse iz ljubavi. Jer zna tko je tu. Hvala ti se na tvoj križ. Hvala ti se što vidiš i pratiš korak, svaki korak mene i moje obitelji. Na konci se na tvoj križ, u krilo tvoje majke, donosimo sve bolesne. Jednu Anu, Petru, Roka, Ivanku i mnogi drugi koji su traži da molimo za njih, Klaru. Sve istajamo sad, Isuse, pred tvoj križ. Lomi nas je ozdravio, ne ozdravi, Isuse. I osobe koje sam nabrojao i mnogi drugi. Donosimo i roditelje i naše anđe.
Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Gospodin s vama. Neka vas večeras se blagoslovi i iscijeli, neka se proslavi vašem životu, neka vam daruje mira, radost, ljubav i nade, duhovnog i fizičkog zdravlja, sve mogući Bog, našom dragom nebeskom majkom, Otac, Sin i Duh Sveti. Idite u miru Božijem. Klanjamo ti se. Na svijetu i blagoslovljam tebe, jer si svetim križem svojim. Sljedeći tjedan klanjanje je i četvrtak i petak po uobičajenom rasporedu.